Pozdrav svima, Olga Venska je s vama i nastavljamo dijeliti glavne događaje projekta DigiU u prikladnom video formatu. U ovom prilogu poslušaj. Tim EVA sudjelovao je na najvećoj blockchain konferenciji u istočnoj Europi pod nazivom Blockchain Live 2021, a u listopadu je završio prijelazno razdoblje za novi partnerski program. Počnimo s činjenicom da je 1. listopada održan važan webinar s direktorom strateškog razvoja Aleksandrom I. Aleksandar je svoju priču započeo vijestima o EVA proizvodu. Rekao je da EVA sada prolazi kroz vrlo važno razdoblje. Fundraising znači privlačenje fondova rizičnog kapitala kao što su Andreessen Horowitz i Alameda Research. Ti fondovi su uložili u velike IT projekte kao što su Google i Amazon, ponosno je istaknuo Aleksandar. Također je podijelio nevjerojatnu vijest da će nakon lansiranja EVA proizvoda tvrtka organizirati vlastiti hackathon, natjecanje za programere na koje mogu kreirati svoje DeFi aplikacije temeljene na EVA. Zatim je Aleksandar prešao na temu umjetne inteligencije. Podijelio je povlaštene informacije da se ove godine razvojni tim počeo aktivno baviti istraživanjima u području prediktivne analitike. Tim sada stvara prediktivni model i potvrđuje razvoj i kvalitetu njihovog rada na burzi i DeFi tržištima. I tu su već prvi uspjesi. Uskoro će na DigiU osobnom računu biti objavljen demo model koji predviđa cijenu na tržištu s točnošću od 80%. Vjerojatno će postati novi proizvod ili dio DigiU Wealth proizvoda. Više o tome ćemo vam reći na našim društvenim mrežama, stoga pratite vijesti i idemo dalje. Krajem listopada Moskva je bila domaćin međunarodnog foruma o blockchainu, kriptovalutama i miningu, Blockchain Live 2021. EVA tim predvođen Borisom Povarom nije samo prisustvovao ovom događaju, mi smo sudjelovali i predstavili projekt EVA-Fi. Za početak, što je Blockchain Live 2021? To je najveća blockchain konferencija u istočnoj Europi na kojoj su zastupljeni samo najbolji blockchain timovi iz cijelog svijeta. Ove godine sudjeluju tvrtke Binance, CoinMarketCap, Microsoft, Huawei i druge velike kripto i IT tvrtke na globalnoj razini. Generalni informativni partner konferencije bio je kultni časopis o Bitcoinu, blockchain tehnologiji i digitalnoj ekonomiji 4Clock. EVA tim je na konferenciji imao svoj štand na kojem se moglo upoznati s EVA-Fi proizvodom, upoznati se s osnivačem i idejnim motivatorom projekta Borisom Povarom te nositeljima projekta. Sudjelovanje na konferenciji rezultiralo je brojnim perspektivnim poznanstvima, privlačenjem potencijalnih investitora i sredstava, te izgradnjom novih poslovnih suradnji. I još nekoliko riječi o projektu EVA. U listopadu smo našim partnerima predstavili White Paper. Što je White Paper? To je dokument koji opisuje tehničke informacije i koncept projekta, plan i daljnje planove rasta i razvojne tvrtke. Dokument uključuje sljedeće točke: misija, tehnički list proizvoda, tokenomija, koncept, pregled stanja na tržištu DeFi, usporedba s konkurentima. U opisu ćemo ostaviti poveznicu na dokument. Preuzmite i proučite EVA White Paper, podijelite ga sa svojim prijateljima i partnerima. I prelazimo na sljedeću vijest. U listopadu je završena faza prijelaza na novi partnerski program. DigiU 2.0 je dobro prihvaćen od strane projektnih partnera. Od lansiranja novog DigiU 2.0 partnerskog programa zabilježili smo preko 300 zahtjeva za prelazak na DigiU 2.0 i kupnju licenci. Partnerska aktivnost se značajno povećala, što ukazuje na točan vektor koji je tvrtka odabrala, te da nas naši partneri podržavaju u ovim ažuriranjima. I na kraju izdanja još jedna vijest. Nastavljamo s otvaranjem KYC provjere za nove zemlje. Također u sklopu prelaska na novi partnerski program u listopadu su imenovana nacionalna predstavništva DigiU-a u 7 zemalja svijeta. Obala Bjelokosti, Indonezija, Indija, Benin, Togo, Vijetnam, Kuba. Nacionalni predstavnici su partneri koji su dokazali svoju učinkovitost interakcijom s tvrtkom. Više o otvaranju nacionalnih predstavništava možete pročitati na društvenim mrežama i Telegram kanalima DigiU Partners. I na kraju priloga još jedna vijest. Nastavljamo s otvaranjem KYC verifikacije za nove zemlje. U listopadu je partnerima iz Indije postala dostupna mogućnost zamjene udjela za vrijednosne papire. Podsjećam vas da je KYC verifikacija dostupna i za partnere iz ovih zemalja. Do kraja godine KYC će biti otvoren i za partnere iz drugih zemalja. To je sve od mene.
Više o ovim i drugim događajima možete pročitati na našim društvenim mrežama i na svom DJU računu u odjeljku novosti. Pa ako vam se svidio ovaj video, lajkajte ga, ostavite komentare, podijelite ga s partnerima i pretplatite se na naš kanal. Vidimo se uskoro. Оставляйте комментарии, делитесь с партнерами и подписывайтесь на наш канал. До скорых встреч!